Želite li isplesti uzorak sa ovakvim ukošenim očicama, potrebno je da nametnete broj očica djeljiv sa 3 i tada pletete prvu očicu kao pravu očicu. Nakon toga dvije očice zajedno ispletete kao prave, znači dvije očice pletete kao prave, ali ne ispuštate sigle, nego samo još jednom prvu očicu ispletete kao pravu i tek onda ispustite očicu sigle i tada dobivate ovako dvije ukošene očice. Sljedeću očicu opet pletete kao pravu očicu, a zatim opet dvije očice zajedno kao prave očice i onda opet prvu očicu kao pravu. Tek onda ispustite očice sigle. Znači jedna prava. Znači sada od dvije očice zajedno pletemo i jednu. I onda prvu još spletemo kao pravu da ponovo dobijemo dvije očice. Jer u uzorku nam broj očica uvijek mora biti isti. Opet jednu očicu pravu, iduće znači dvije očice zajedno kao prave i samo još prvu očicu pravu. Veoma jednostavno, a uzorak je zanimljiv. Znači, dvije zajedno kao prave očice. I sada još prvu kao pravu te skinete sigle. U povratnom redu sve ćete očice raditi kao krive očice. Znači u povratnom redu sve očice i evo, pogledajte kako je prelijep uzorak. A u povratnom redu radite samo krive očice. Znači do kraja pletiva pletete krivo. Kada ispletete do kraja, u redu sa lica pletiva opet ćete plesti jednu očicu pravo, dvije zajedno pravo, pa zatim samo prvu pravo.